Dobrodošli u 404. emisiju Školska liga. Posjetili smo nogometni klub Čulinec koji je prošle godine proslavio 40 godina postojanja. Bili smo u Kombat centru u Zagrebu gdje su zajednički trening održali tekvando klubovi osoba s invaliditetom Kuki Von, Uriho i Pisarovina. U sklopu mjesnog odbora Čulinec djeluje nogometni klub Čulinec koji je osnovan davne 1980. godine i koji je u svojoj povijesti imao uspone i padove, ali održao se do današnjih dana i postao poželjno mjesto gdje se mladi druže i uče igrati nogomet. Prioritet u radu kluba je rad s najmlađima i zbog toga klub ima sve selekcije, od vrtićke grupe do seniorske momčadi. Vrijedna uprava kluba osigurala je svojim članovima odlične uvjete za treniranje, a posebno ističemo izgradnju terena s umjetnom travom, nakon čega je povećan broj djece u klubu. Za stručni program zaduženi su licencirani i kvalificirani treneri koji odlično rade s djecom i taj rad se najviše manifestira na utakmicama i turnirima gdje su selekcije kluba redovito pobjednici i osvajači turnira. Roditelji su važan segment u radu kluba i njihova pomoć je velika, kako u dovođenju djece na trening, tako i u organizaciji kluba. Emisiju počinjemo s bivšim predsjednikom koji je u klubu proveo 37 godina i koji je najzaslužniji za izgradnju terena s umjetnom travom. To je bilo moje rane mladosti, možemo reći, prije 40 godina, zaljubljenici u nogomet, ljudi koji su se doselili u ovo naselje, izgradili kuće. Imali su za shodno da ipak naprave nešto u ovom kvartu i odlučili su da to bude početak nogometnog kluba Čulinec. Znači, prije 40 godina se je klub osnovao. Evo, turbulentno, vjerojatno je bilo turbulentno razdoblje, bilo je uspona i padova, ali klub se uspio sačuvati, preživjeti sve to i prošle godine ste proslavili 40 godina. Da, točno, bilo je turbulentna situacija, bilo je neimaštine, bilo je svega, ali uz dobru volju ljudi, uz veliko zalaganje svih zajedno u upravi, od igrača, velikih, malih uzrasta, znači pomoć sa strane, uspjeli smo klub održati do dana današnjega, pa nadamo se da bude još 40 godina i dalje. Eto, vrlo pohvalno, ali moramo spomenuti podatak da ste vi 37 godina u klubu, skoro praktički cijelu povijest. Pa da, jesam 37 godina punih je, jer mi smo svi došli u principu, većina nas iz nogometnog kluba Retkovac koji je onda bio u zoni, pošto je Retkovac ugasio, mi smo svi prešli u Čulinac, ali je to shodno nam bilo da dođemo ovdje najbliže, nam je bilo i bili smo, u jednu ruku smo mi ti začeci baš pravog nogometa, recimo u Čulinicu koji je bio ovdje. Klub se održao 40 godina i danas je nositelj nogometnog sporta u kvartu, zahvaljujući odličnom radu uprave, trenera te obiteljskom i jedinstvenom ambijentu koji krasi ovaj uzoran klub u Donjoj Dubravi. Pa mislim da je karakteristika u ovom klubu bila jedinstvo. Jedno jedinstvo svih ljudi koji su radili u klubu. Znači, mi smo mogli imati neke nesuglasice kao što je normalno, ali ljudi svi su imali toliku volju da se taj klub održi u tim najtežim situacijama, pa čak i u ovom današnjem vrijeme kad ova korona vlada, ljudi su priskočili pomoć, svi smo zajedno, tako da održimo taj klub, da nemamo nikakvih trzavica, da je klub stabilan i da idemo dalje. Sadašnja uprava kluba na čelu s gospodinom Kormanom nastavlja graditi klub na kvalitetnim temeljima bivšeg predsjednika istim ritmom. Pitali smo predsjednika kakva je današnja situacija u klubu. Pa, situacija je izvrsna, znači svaki danas se priključuje sve više djece, što je nama i najbitnije u nogometnom klubu Čulinec, znači što više djece da dođe s te ulice, jel, da se bave nekakvim sportom, što manje da su uz televizore, igrice i takve stvari, znači evo, prvenstvo, znači tim se bavimo i želimo tu privući što više i naših susjeda u Donjoj Dubravi, ne samo iz Čulinca, znači iz Retkovca, Trnave, možda iz Brestja, tako, skroz do Sesveta.
Ovo što vidimo ovdje, imate puno djece u klubu, puno članova mladih. Očigledno da je kod vas prioritet u radu rad s mlađim kategorijama. Da, definitivno. Znači, mi nastavljamo jedan posao koji je radila i, kažem, bivša uprava, makar smo i mi, kažem, i danas dio te uprave i bivši predsjednik koji radi uvijek, znači, to su ciljevi jedni, znači, okupi što više tih mladih, znači, znači cilj nam je definitivno, znači, da rastemo svaki dan, da ti mlađi dječaci što treniraju u klubu, da, znači, ostanu u klubu, da oformimo i te dvije ekipe kadeta i juniora, tako da budemo, da možemo i selekcije raditi, znači, za seniorsku ekipu, što je naravno bitno. Koliko imate članova? Pa negdje sad brojimo oko 80 članova. Eto, za toliki broj igrača je potreban i stručni kadar. Kako stojite sa stručnim kadrom i trenerima, ali recite nam nešto o tome. Pa definitivno, evo, sad smo priključili dva nova trenera. Pokušavamo oformiti tu školu nogometa na način da bude i vojte škole, koji do sad onako nije, znači, definitivno čovjek koji bi se bavio s tim, znači, stručnim kadrom, ali evo, cilj nam je, imamo šefa škole nogometa koji je momentalno volonter, koji će nam vjerojatno u budućnosti posložiti malo to i nadam se, evo, da ćemo oformiti voditelja škole koji će se baviti striktno organizacijom te klubske sportske aktivnosti. Znači, i na način oformivanje treninga i svih tih stvari popratnih koje su bitne za to. Prioritet u radu kluba je rad s mlađim kategorijama, ali vrh piramide je seniorska momčad koja se uspješno natječe u drugoj zagrebačkoj ligi. Da, natječemo se sada u toj drugoj lizi, znači, koja je, znači, prošle godine reforma rađena u ZNS-u, gdje su se spojila ta druga i treća liga. Za sada smo, znači, u toj drugoj lizi i cilj nam je postići, ne znam, što bolje rezultate da uđemo u prvu zagrebačku ligu. Jer tu su, znači, naši susjedi, derbi veliki, privući ćemo na taj način i više gledatelja i sigurno i mlađih uzrasta. Znači, uvijek ide tako, znači, kada se oformi ta prva momčad, onda je aktivnije i sve drugo, prate se utakmice i definitivno sa takvim radom se nadam da će se postići još veći ciljevi u Čulincu. Malo klubova u Dubravi, a i šire u cijelom Zagrebu, se može pohvaliti sa ovakvim uvjetima kakve vi imate ovdje. Zaista, vaši članovi, igrači, djeca imaju maksimalno korektne, kvalitetne uvjete za treniranje. Pa da, definitivno. Naravno, nisu samo uvjeti ti koji dolaze, tu treba i stručnost trenera koji će se brinuti o toj djeci i to je, znači, nama najveći cilj. Znači, dovesti što stručnije trenere, mlađe pedagoge, znači, koji će učiti djecu i ponašanju, ne samo nogometnim vještinama. Evo. I za kraj nam recite, vi kao predsjednik kluba, nam možete reći u kojem smjeru klub ide u budućem periodu? Pa nadamo se, kažem, uvijek što će biti više djece, naravno, tu će se dešavati selekcije i nadamo se tim možda i natjecateljskim višim rangovima da bude zanimljivije i samoj djeci, znači, nastupat. Tako, evo, to je otprilike ciljevi. Veliki trud uprave na čelu s bivšim predsjednikom gospodinom Regetom uspio je u suradnji s gradskom četvrti Donja Dubrava i gradom Zagrebom dogovoriti izgradnju terena s umjetnom travom, koje je klub čekao dugo vremena. Ovdje dosta djece ima iz Retkovca, iz Trnave, čak iz Brestija gore. Znači, mi smo želili da ovdje dobijemo neke uvjete koje bi bile shodno njima za rad. Jer igrali smo doslovce na livadi, koje znate i vi da je bila livada ovdje sa strane. I tako da smo si uzeli jedan zadatak da probamo u razgovoru sa gradskom četvrti, promoću grada i tako izgraditi nešto. U ovom slučaju je gradska četvrt jako čvrsto stala iza nas. Moramo zahvaliti svim ljudima. Na čelu sa gospodinom Draženovićem, mjesni odbor je pomogao u jednom dijelu i tako da smo uspjeli izgraditi ovo što sad imamo.
da to sad liči i da se može kvalitetno raditi sada i u buduće. Imate zaista kvalitetne uvjete ili je to možda ili je to iritiralo možda povećani broj članova ili zainteresiranost za treninge? Je, pogotovo je povećalo se broj djece ove vrtičke grupe koje bi trebale doći. Oni su se povećali, došlo je djece u 2013. 2014. Tako da za sad smo zadovoljni, ali još uvijek nas brine ova korona koja još uvijek sprečava roditelje, boje se roditelji i tako dalje. Mi se držimo svih tih mjera koje je stožer nama naredio da moramo imati. Međutim, znate, na roditeljima djeca su to još uvijek i oni koliko toliko ju žele sačuvati da ne bi bilo do zaraze, a i to se prenese u kuću, znači od familije. Nadamo se ako ovo sve se smiri da će biti još veći broj. Roditelji su važan segment rada kluba i bez njihove pomoći teško bi bilo dizati klub na nivo koji je sada. Uvijek kažem, roditelji su ti koji dovode djecu, znači oni se brinu toj djeci. Znači mi možemo, znači, dati uvjete nekakve organizacijske i tako, ali roditelji su ti koji dovode djecu i bez njih tog ne bi ni bilo, znači ni nogometa, niti općenito sporta, bilo kakvog. Znači ne samo u nogometu. Eto, za kraj još da iskoristimo priliku da pozovemo svu onu djecu, svi oni koji su zainteresirani da treniraju nogomet, da se uključe u rad vašeg kluba, da dođu u vaš klub i da se uključe i da treniraju. I gdje? Da, zasigurno, evo, vrata su otvorena svim ljudima, znači, koja žele pokušati djeca da im se bave nogometom. Kažem, ne mora se striktno baviti nogometom, neka proba, može i u neke druge sportove nakon nas se uključiti. Naravno, tu možda neka djeca nisu talentirana, ali mi smo, evo, otvoreni prema svima, neka probaju i, evo, radit ćemo, kažem, na taj način pedagoški više. Najmlađa selekcija u klubu je vrtićka grupa, koju nam je predstavio njihov trener. Znači, radi se o našoj vrtićkoj i predškolskoj dobi, jel? Zanimljivo u jednoj grupi koja broji oko 20 članova trenutno, s kojima je jako zanimljivo raditi, znači radimo s njima na, kroz elementarne igre, na razvoju fleksibilnosti, koordinacije, svih elemenata potrebnih za čovjekov motorički sustav, jel, koji zadovolje svoje neke potrebe, znači radimo to kroz igru najviše, kroz zabavu, tako da evo, imamo neku tendenciju povećanja članova. Nažalost, prošle godine je bila kakva je zbog ovih mjera i tako, ali nadamo se da će u budućnosti biti sve bolje. Ja. Evo, snimili smo jedan dio vašeg treninga. Djeca su zainteresirana, odlično rade ove nekakve motoričke vježbice. Da, da, imaju volju, znači mi jesmo ova sportska nacija, jel? Pa i kada bi kod njih vidio nekakav trenutni zamor ili nešto slično, spomenuo bih naše vatrene i slično i Modrića i ekipu, tako da oni su uvijek za akciju i stvarno je užitak raditi s njima. Koliko radite na osnovnim elementima nogometne igre, ali evo na kraju treninga igraju na dva gola, što je njima naravno najzanimljivije. Da, bez obzira na sve, mi treneri uvijek pokušavamo usaditi njima neke radne navike i htjeli bi da što više neki udio treninga provedemo kroz obuku, tehnike i slično, međutim njima je uvijek najzanimljivija igra. Ali eto, i kroz igru oni jako dobro razvijaju svoje vještine, tako da užitak ih je i gleda dok igraju. Koliko puta trenirate tjedno? Oni imaju 3 puta tjedno trening, plus jednu ili dvije utakmice se nekad, evo ovaj vikend brojimo 2 utakmice, znači skoro 5, kao poluprofesionalci, jel? Da, ove te utakmice nisu službene, one su prijateljske. Tako je, to radi se o prijateljskim utakmicama, igramo... Još je prerano za natjecateljski dio za njih. Tako je, da, oni još prerano je za njih, međutim tu igramo u sportskom centru Maksimir, imamo 8 tamo ekipa i tako natječu se, pa za sad smo zadovoljni kako to izgleda. Najuspješnija grupa u klubu je selekcija koja okuplja igrače u 2008. i 2009. godištu i koji imaju niz uspješnih nastupa na turnirima u Hrvatskoj i u drugim državama. Vodim selekciju NK Čulinec 2008-2009. godište, znači mlađi pioniri. S njima sam već 4 godine u klubu. Eto, dobili smo informaciju da je najperspektivnija selekcija u klubu. Pa
Pa je, moram reći, stvarno pohvaliti djecu. Dobra generacija se posložila, kako bi rekli. Snimili smo dio vašeg treninga, pa smo primijetili da dosta radite na individualnoj tehnici, dribling i tako, pa nam možete reći koji je prioritet u radu te selekcije? Pa naravno, prioritet je tehnika, koordinacija, brzina, fleksibilnost, najviše se baziraju treninzi na tim elementima. Tako. Na početku treninga prvo trčimo 4-5 krugova, onda se razgibavamo i onda odradimo neke vježbe, tehnike, tak nešto. I onda se podijelimo, poigramo i onda na kraju treninga se istegnemo. Ja najviše volim igrati nogomet na kraju treninga na 2 gola. Selekcija mlađih pionira ponosno i uspješno pronosi ime kluba po cijeloj Hrvatskoj, a na nekim turnirima je bila i pobjednik. Bili smo na turniru u Ogulinu, svake godine idemo tamo, to nam je bio prvi turnir na kojem smo učestvovali i uvijek se rado odazovemo tamo. Očigledno da imate prijateljske odnose s nogometnim klubom Ogulin, kad ste često tamo. Tako, imamo lijepe odnose s njima i lijepe uspomene nas vežu sa njima i uvijek rado odlazimo tamo. Jel oni dolaze na vaše turnire ovdje u Zagrebu? Jedne godine su bili, nažalost prošle godine nije bilo zbog korone turnira, ali kad god mogu dođu. Da. Recite nam, u toj selekciji rekli smo da je prioritet u radu tehnika, koliko je taktika prisutna u tom dijelu? Pa taktika sad u mlađim pionirima, u limačima i zagićima toliko nije bilo, ali kak bi rekli, disciplina u igri mora postojati neka, ne, i od malih nogu. A sad što su stariji, to više i taktika igra ulogu, jel, na utakmicama i na trenizima. Posvećujemo pažnju i tome. Osim što igramo nogometne utakmice u Zagrebu, bili smo na turnirima u Austriji, u Grazu, u Skradinu, Biogradu. I na treningu najviše volim kada radimo tehniku. Trener Kajtazi je jako zadovoljan uvjetima za treniranje i zahvalan je upravi što su se potrudili osigurati svojim članovima odlične uvjete za treniranje i odigravanje utakmica. Sa novom umjetnom travom smo dobili stvarno lijepe uvjete, puno bolje nego što su bili. A djeca, moram reći, stvarno ova generacija, što se tiče treninga, djeca dolaze u velikom broju. Rijetko ko propusti stvarno ako radi bolesti ili radi nečega, nekih obaveza privatnih i tako. Evo, vi ste nogometni klub Čulinec, je nositelj nogometnog sporta ovdje u Donjoj Dubravi, jedini nogometni klub, općenito jedini sportski klub u Čulincu. Dosta djece imate, koliko vidimo ovdje na terenima. Pa da, u mojoj generaciji 2008-2009 ima oko 30 djece, jel? 30 zagića, limaća ima isto tu negdje oko zagića 20, limaća isto tako. Nažalost, malo je problem sa starijim pionirima, njih krpamo, tako, kadeta, juniora nema. Bio je problem, još uvijek je problem zbog opće situacije koja je u svijetu zbog pandemije koronavirusa. Kako su vaši igrači, odnosno vi, prebrodili tu krizu, još uvijek traje, ali kako to utječe na njih? Pa bila je ona pauza, naravno da nam je falilo sport, nogomet, da je falio, ali nekako smo uspjeli izdržati to, nije ni jedno dijete prestalo trenirati, svi su se kad su dozvolili treninge vratili se u klub i tako, to me veseli što nije niko odustao. Jel? Osim što smo bili na turnirima u Hrvatskoj, bili smo i na međunarodnom natjecanju u Austriji, u Grazu. Tamo smo bili drugi i bio sam najbolji igrač i strijelac. Meni je najbolji igrač Luka Modrić zato što dobro kontrolira lopte. Na treningu isto želim što i Modrić radi i želim postati ko i on nogometaš, da nešto budemo života. Na inicijativu Tekvando kluba osoba s invaliditetom URIHO
U Kombat centru organizirano je zajedničko druženje i treniranje tekvando klubova Kukivon, Uriho i Pisarovina. Okupljanje sportaša je osim treninga važno i za članove državne reprezentacije, kojima je ovaj trening poslužio i za provjeru trenutne forme za sljedeće nastupe na europskim natjecanjima i turnirima. Pa evo, nakon neko duže vrijeme, konačno opet zajedno, tko i Uriho i tko i Kukivon surađuju već dugo vremena, odrađuju zajedničke treninge, a među ostalom i dobra stvar za određene reprezentativce da polako se počnu pripremati za stvari koje dolaze. Evo, djeca su jedva dočekala da se okupe, vidimo, zaželjeli su se treninga, pa nam recite vaše impresije i doživlje. Naravno, kak je i nama drago, njima još više, jer prvenstveno nisu se jako dugo vremena vidjeli zbog cijele pandemije i cijelog problema koji se događa, ali jedva su dočekali, to se vidi po njima i sreća i radost od ulaska pa do treninga nadalje. Ne? Što ste organizirali za prvi trening? Pa za prvi trening u suštini lakše da se polako vraćaju, klasični trening nekog lakšeg oblika i da ponove forma, dečki koji su u borbama, oni odrađuju borbeni trening i tako. Prošle godine ste izabrani na skupštini za predsjednika Paratekvondo Saveza Hrvatske, pa nam recite malo nešto o Savezu, u kojoj sad fazi, s obzirom da eto, zbog pandemije koronavirusa kompletan sport je u nekakvom mirovanju, kakav je status vašem Savezu? Pa je, evo, prošle godine ljudi su me izabrali, odnosno klubovi punopravne članice za predsjednika Saveza, što mi je veliko zadovoljstvo. Trenutno, kao i kod svih drugih, je određeno neko stanje mirovanja, međutim, na administrativnom planu mi pripremamo prve korake koje ćemo raditi i čekamo otvorenja da bi mogli krenuti u veće projekte. Već imamo određene zamisli i određeni razgovori se vode, ali sve ovisno, nažalost, o situaciji koja se događa, ne, vezano za koronu. Ove godine planirano je niz natjecanja i turnira, a predsjednik ističe organizaciju kampa koji bi se trebao održati na otoku Braču krajem mjeseca travnja, a također i u ljetnim mjesecima. Da, inače, ove godine sam ispred svog kluba Kukivona Zagreba organizirao kamp za svoje natjecatelje i svoje sportaše, međutim, obzirom na situaciju, jer nisu mnogi iz Zagreba, jer nisu se svi prijavili, onda sam jednostavno ponudio drugim klubovima i da za sad su se 4 kluba javila koji bi išao određeni broj sportaša, odnosno koliko ih ja mogu u kombiju povesti. Jer u tom cijelom procesu dobili su, koliko smo mogli izaći u susret, jel, besplatan smještaj i besplatan prijevoz, ne. Tako da idemo probno odraditi jedan kao proljetni kamp, miješano 4-5 klubova sa po par ovih sportaša, jel, a među njima ima i par reprezentativaca, što je dobra stvar, a onda ćemo vidjeti, to će biti ispit u stvari za Sutivan i Brač, što vidimo da li bi mogli u nekoj budućnosti napraviti nešto veće za Hrvatski paratekvondo savez. Evo, mi smo svjedoci, odnosno snimali smo niz vaših turnira ovdje u Kombat centru ove godine. Kako stoji s tim? Znamo da je zbog epidemioloških mjera to sada stornirano. Jel imate nešto u planu možda? Pa svakako imamo u planu napraviti ove godine 3. Infodom Paratekvondo Open. Moja firma u kojoj radim i dan danas stoji iza mene i jedva čekaju da pomognu i da se napravi natjecanje, ali velim, opet se vraćamo na isti problem. Dok god smo zatvoreni ne možemo ništa uraditi kako spada. Kada se otvori mogućnost natjecanja, čak se da pripremiti po epidemiološkim mjerama da to bude bez ikakvih problema. Mi već imamo razrađen plan i plan je da održimo sva natjecanja koja su u planu da se održe za ovu godinu po svim mogućim epidemiološkim mjerama. Evo, imate odlične uvjete uz vaš klub i uz vašem prostoru, ovdje ste često u Kombat centru Zagreb. Moramo spomenuti da nakon potresa se je nestalo struje, imate problema, trenutno još uvijek nema struje ovdje u ovom centru, kako to riješiti? Pa trenutno ono što znamo, jel, predane sve moguće, napravljen su uvidi da se vidi što je i sada se čeka. Nadležne institucije je da se čeka već jako dugo i što je po meni malo čak i možda predugo, jel, jer djeca o tome ovise, treninzi su obično na večer, a i kad se treninzi održavaju, sad se moraju održavati za vrijeme dana. Imamo sreće da se dan produljio za 1 sat, ali to je nedovoljno iz razloga toga što bi ima puno više skupina i grupa i kad mogu trenirati, trenirali bi na večer. Ja se nadam da nadležne institucije će poduzeti sve mjere da to što prije bude gotovo, jer zaista već predugo traje.
Zbog pandemije koronavirusa, klubovi i sportaši su prestali s radom i ovaj trening je pokazao koliko su djeca željna treniranja i bavljenja sportom. Realno gledajući od kada je Hrvatskog paratekvondo saveza, više od 50% njih da li zajedno trenira, da li se zajedno natječu, da li se viđaju po natjecanju, neki su reprezentativci, oni su već svi stari prijatelji, neovisno koliko ih ima i koliko klubova ima, svi se međusobno znaju, podržavaju i dok se vide, to je ljubav, zagrlja, jel i veselje, kad izađu na tatami, zna se druga priča, tako da, ali uvijek prijatelji ste. Eto, najveća kvaliteta svega ovog je okupljanje i najveći rezultat, ali što se tiče rezultata, neki vaši članovi su napravili zaista vrhunski evropski rezultat, pa da ispomenem. Pa je, gledajte, neovisno iz svakog kluba, i ja ću se povezati na zadnje europsko prvenstvo i zadnje svjetsko prvenstvo koje su se održali i određena vanjska prije korone koje su putovali. Znači, iz svih klubova se stvarno mogu izdvojiti mnoga djeca koji su napravili vrhunske rezultate. Hrvatska spada u među 5 do 7 najboljih u formama što se tiče. U borbama smo nešto tanji, ali tu se polako rađaju nove nade. Ali u svakom slučaju možemo biti ponosni na njih. I neovisno o ovoj situaciji nisu oni niš zaboravili. Oni dalje vježuju, da li doma, da li ovako. Kad nas otvore, opet rade normalno. Tako da ja očekujem da će biti i u budućnosti tako. Da, osim treninga, natjecanja, ovo vaše druženje ima sigurno i drugih obilježja, odnosno značaja, prvenstveno terapeutski. Pa je, u svakom slučaju, gledajte, većina te djece, danas pogotovo djeca sa tjelesnim oštećenjima, da li cerebralnom paralizom ili hemiparezom ili nečim, njima trening znači u suštini sve. Na drugu stranu, opet djeci koja su s intelektualnim poteškoćama, Down sindromom, oni su uvijek veseli i njima je ovo najveće veselje na svijetu kad se sretnu sa kolegama, ali sve u svemu, sport ipak zdravlje je ono najbitnije za nas i... Nažalost, evo, ne možemo održavati onako kako bi mi to htjeli, ali ja se nadam da će biti kako spada i da će ovog veselja sve više i više biti. Moramo spomenuti institucije koje vam pomažu u vašem radu. Pa gledajte, u svakom slučaju zahvalni, da li na klubskoj razini, da li na razini samog saveza ili općenito, možemo zaista biti zadovoljni jer za sada nam izlazi u susret koga god smo zamolili, odnosno tražili pomoć nekakvu određenu, čekamo određene rezultate, sad smo malo u određenoj fazi čekanja, ali kada se situacija smiri, krenut ćemo punim gasom dalje. Završila je još jedna emisija Školska liga. Gledajte nas i sljedeći tjedan kad vam donosimo nove priče iz svijeta sporta. A do tada pozdrav od ekipe emisije Školska liga.